Ja sam Mirela Havdelić, dolazim iz Svete Nedjelje, imam 40 godina, nisam zadovoljna sa ničim. Osjećam se loše, kao da nisam vrijedna ničega. Djeca, posao, sve mi je bilo bitnije nego ja sama. Čak su mi i moja djeca znala isto reći, zašto si tužna, ne smiješ se više ko prije. Nekako sram što sam dozvolila to sebi da se desi. No, Mirela je jedna od sretnica kojoj će se život uskoro promijeniti iz temelja. Štimac Centar dentalne medicine Mireli će omogućiti potpuni dentalni makeover, nakon kojeg više ništa neće biti kao prije. Ja sam inače tužna kad vidim pacijente sa takvom dentalnom slikom. Ne može komunicirati, ne može jesti, ne može uopće žvakati hranu, a da ne pričam o bolovima koje stalno proživljava. Štimac Centar dentalne medicine na jednom mjestu okuplja tim stručnjaka koji već radi na Mirelinu novom osmijehu. Od kirurga, paradontologa, protetičara, da ne pričam o zubnom laboratoriju kojem mora tehničar sudjelovati u svakom koraku izrade rada. Stomatolog mora imati viziju kako će nešto moći napraviti i koliko je moguće napraviti nešto kod pacijenta, premda današnje tehnologije svašta pružaju. A to znači da je čeka velika promjena. Imat ću osjećaj kao da ponovno dišem, da napokon vidim osmijeh na svom licu. I radovi su gotovi. Jeste li spremni vidjeti rezultat? Još ne vjerujem. Nećemo vam zamjeriti ako pomislite da je ovo neka sasvim druga osoba. Vjerujte nam, to je i dalje Mirela, junakinja naše priče. Kad sam se prvi put vidjela u ogledalo, ko da to nisam ja. Osjećala sam se odlično, mlado, novo, ko da sam nova osoba. Ne mogu ni ja vjerovati nekad. Imam ja plan, imam viziju, imam način stvaranja tog novog lika koji će nastati. Ali kad to vidim, stvarno sam duboko dirnuta. Non stop se smije. To su čak i moji na poslu primijetili, da sam nekako opuštenija. Stomatologinja Maja Jagodića-Štimac u Mirelinu je slučaju imala posebnu misiju. Spasiti što više njezinih zuba. Mi smo željeli ići sa implantologijom, baš smo išli na jedan konzervativni način bez kirurgije i uspjeli smo u tome. Dubinska liječenja, korijenova, nadograđivanja i na kraju sa keramičkim mostovima visoke kvalitete smo povezivali sve te zube i naravno ljuskice su tu za onu super, super estetiku. Cijeli proces prošao je jako brzo, bezbolno, nisam osjetila apsolutno ništa. Stvarno, ništa nije bolilo, niti jedan zahvat koji god da su radili. Doktorica i nježna i pažljiva. Bezbolno i brzo, glavne su stavke koje je Mirela ističe, a zbog kojih više nema straha od stomatologa. Tako sada uči svoje djevojčice. Kćeri su mi najveća podrška, ali svi su bili oduševljeni. Na onu prvu jedva da su me prepoznali, da sam to ja. Mirela je uz dentalni makeover Centra Štimac okrenula novu stranicu u svojem životu, što uključuje i veću brigu o sebi i svojim zubima. Šta treba raditi? Pa tako malo. Samo održavati svoju higijenu i posjećivati nas jedan put godišnje, ne više. Hvala dentalnom centru Štimac što mi je pružio priliku da se ponovno smijem kao nikada. Ovo je, nikad neću zaboraviti.